U okviru projekta vodosnabdjevanja južnog dijela općine Gradačac realizuju se i aktivnosti na rekonstrukciji postrojenja za tretman otpadnih voda. U tu svrhu općina Gradačac je od Vlade Republike Češke putem Češke razvojne agencije dobila vrijednu donaciju u opremi vrijednosti oko 1 milijun eura. Općina je obezbijedila direktno financijsko ulaganje sredstava za izvođenje građevinskih radova na ovom projektu u vrijednosti oko 1 milijun konvertibilnih maraka. Svakako je riječ o jednom od najznačajnijih projekata za građane općine Gradačac u novijoj istoriji. Dakle, nakon što ovaj prečistač počne sa radom, mi ćemo na izlazu iz prečistača imati otpadne vode koje svojim parametrima zadovoljavaju sve standarde Europske unije. Radi se o jednom od najsavremenijih prečistača otpadnih voda sa najsavremenijom opremom koji će biti u cijelosti automatiziran. Kao što vidite, građevinski radovi i montaža opreme idu paralelno i mi očekujemo da u predviđenim rokovima, a to je sredinom novembra ove godine, pustimo u probni rad prečistač otpadnih voda i konačno riješimo ovaj problem koji ne samo da opterećuje domaćinstva koja ovdje na ovom prostoru žive i gravitiraju, nego i cjelokupnu privredu općine Gradačac koja je apsolutno vezana za jedan ovakav prečistač. U skladu sa provedenom procedurom od strane Češke razvojne agencije za nabavku i ugradnju opreme te njeno puštanje u probni rad zadužena je firma VHS Brno. Realizacijom projekta kapacitet prečistača će biti povećan sa sadašnjih 10 na 30.000 potrošača. Na osnovu dosadašnje uspješne saradnje sa općinom Gradačac, Češka razvojna agencija je nedavno ponudila nastavak finansiranja sličnih projekata u vrijednosti oko 200.000.